Dobro večer, dobro. evo moje ime je Balint i nadam se da se čujemo. Vidim da ima nekih tehničkih poteškoća na internetu. E, I kod mene video zapinjao pa sam sve restartao, ali nadam se da će sada biti dobro. Evo dobro, drago mi je da se čujemo. Evo i danas je ponedjeljak, kod nas uskršnji ponedjeljak, ali mislio sam da nije loše da održimo jedan kraći webinar što smo slavili, slavili smo sada već i onako mnogi imaju i slobodnog vremena, tako da se posluša i da se dobiju neke informacije. Danas je 13 2020. godine i evo nastavljamo sa našim radom. Imamo jednu novu prezentaciju, od sada se mijenja se brand, više nije Skyway Capital, sada je Sky World Community. I oni u upravi su odlučili da malo promijene brand, malo da moderniziraju i naravno samim time su dokazali da žele još dugo godina raditi. Mi sada završavamo jednu suradnju sa, sa jednom investicijom, jednom velikom investicijom, više stotina milijuna eura. Nalazimo se na samom završetku financiranja toga projekta, ali Sky World Community on i dalje želi raditi na drugim sljedećim projektima i na tokenima i na novim projektima, ciljanim projektima koji će biti financirani isto ovim načinom crowdfundinga. Ako se malo prisjetimo, što znači financiranje putem crowdfundinga? Pa, ulaganje u Skyway projekt se upravo radi putem crowdfundinga. Znači osoba može dobiti udio u tvrtki i kasnije zamjenu, znači udio u tvrtki u zamjenu za ulaganja pod određenim uvjetima. No, dionice skyway nisu vrijednostni papiri kojima se trguje i ne mogu ih se kupiti kao takve dionice na burzama. Registracija u skyway se radi pomoću jedne platforme i tu ima svaki investitor mogućnost investirati u Skyway na temelju konvertibilnog ugovora u zajmu. Taj ugovor je takav da prema investitoru daje jedan ugovor da tri godine, ako investitor želi, može vratiti nazad ulog i dobiti do 4% godišnje kamate. Ako investitori žele, oni odmah potpisuju zahtjev da stječu vlasničke udjele i tako postaju suvlasnici Skyway tehnologije. Ako ne potpišu zahtjev, onda osiguravaju svoje sredstva pod uvjetima zajma i mogu ih vratiti nakon isteka tri godine sa dobitkom do 4 godine. A oni koji potpišu, oni se nalaze u vlasničkoj strukturi starta poduzeća i ima puno takvih modela širom svijeta. Na primjer, u Americi postoje dva, dvije kompanije koje se bave takvim metodom investiranje. Jedna se zove Simple Agreement for Future Equity, a druga Keep it Simple Security. To su te dvije kompanije koje u Americi rade pod tim ugovorima. Ulaganje u početnoj fazi Skywaya, i općenito i u drugim poslovima, je dosta rizično, i zato prvi investitori žele dobiti bolje uvjete u od ulagača, nego u kasnijim fazama. Tako po ugovoru o konvertibilnom zajmu, prvi ulagači dobiju veći popust u odnosu na one koji sada investiraju. I tako i dionice Skyway-a također imaju popust koji se smanjuje u svakoj fazi, znači od 15 faza. I ispravnije bi bilo reći da investitori projektu daju kredit koji je osiguran udjelima u temeljnom kapitalu kompanije. Znači, naši udjeli kada se pretvore u dionice, onda mi raspolažemo sa određenim postotkom u kompaniji i imamo znači, osigurane dionice sa kojima možemo trgovati na burzi, možemo ostaviti te dionice i dobivati godišnje dobiti kompanije pod nazivom dividende. Skyway je jedan dugoročni projekt koji je počeo sa nekim skicama papira našeg osnivača gospodina Junickog i da bi to prešlo u nekakva testiranja još prije 20. godina je on počeo raditi ta testiranja, ali onda se pokazalo da zato treba malo više novaca da bi se to moglo završiti ta tehnologija. On je okupio tim stručnjaka kao nekih dvadesetak, nešto više od 20 ljudi i počeli su tako raditi testiranja. Međutim, ubrzo se pokazalo da bi ta tehnologija doživjela jedan, jedan veći obim da bi to se moglo izbaciti na svjetsko tržište, izračunali su prvo da je potrebno oko 380 milijuna američkih dolara. I kada su razmišljali kako to investi, kako skakupiti investiciju za to, to nije bilo kratko razmišljanje nego nekoliko godina su pokušavali obišli su malte ne sve banke u rusiji i litvi i bjelorusiji i nijedna banka ne ulaže u takav kapital pošto je to visokorizičan upitno je da li će tehnologija uspjeti da li će saživjeti da li ta, ta žica može izdržati ta vozila i tu su bila mnogobrojna pitanja rasprave uglavnom nisu našli financijera i onda su se odlučili putem crowdfundinga pronašli su nekoliko ljudi koji su se bavili mrežnim marketingom i tu su spojili iskustvo, spojili su znanje tih ljudi i uglavnom je to tako krenulo iz baltičkih zemalja, češke, slovačke, kasnije se to proširilo na gotovo 200 zemalja u čitom svijetu i gotovo 400 tisuća ljudi je investiralo u ovaj projekt. Ovo je jedan veoma ozbiljan projekt koji je već toliko napredovao. Već prošle godine su krenuli sa serijskom proizvodnjom u Minsku, u Bjelorusiji, a puno toga se već završilo. Nešto i prije predviđenog roka, Moram samo reći jednu stvar da kompanija nikada nije obećala nikakav datum izlaska na burzi, to nigdje ne možete pročitati. Naravno da pojedini predavači, čak i na webinarima, su to govorili da će biti tada i tada, mi smo to prenosili i tu su se događale neke dezinformacije i danas možete naći na internetu objave ljudi koji garantiraju izlazak na burzi 2018, 2019 i svašta. I normalno da neki ljudi koji nemaju uvida u ovu kompaniju malo više, ne slušaju webinare, ne prate, onda dobiju jednu krivu sliku i onda kažu, a to nije ni istina, ova kompanija ne postoji, nema takvih vozila i tako. I to je normalno, jer svako ima određenu informaciju. Mi koji smo bili u Ekoteknoparku u Bjelorusiji, mi smo mogli vidjeti, mogli smo se voziti sa ovim vozilima. Oni koji su bili u Berlinu na Inotransajmu, mogli su vidjeti kako je veliki interes. A oni koji slušaju redovito i prate informaciju, ponekad bude i dosadno, ponekad bude i suhoparno ali ja mislim ako smo investirali par stotina ili par tisuća dolara u ovaj projekt, da nije loše barem mjesečno jedan, dva webinara, pa čak ako i nemate vremena ponedjeljkom, uključite YouTube, stavite na jedan i pol puta brže i onda tih sat vremena koliko traje webinar pogledate u nekih 25-30 minuta i dobijete informacije. Jer svi mi se trudimo dati informaciju i prosječno za jedan webinar je oko 4 do 5 sati pripreme. Bez toga je jako teško održati webinar, može se uzeti prezentacija i spričati, ali ako vi hoćete dati neke informacije, onda morate pogledati na desetke web stranica, možda poslušati neki YouTube što oduzima isto puno vremena, pa onda to je na ruskom, pa na engleskom jeziku, pa prevoditi, pa Google prevoditelj, pa ovake informacije, onda sažetak od maslova što drži konferencije dva put mjesečno. To stvarno iziskuje jako puno vremena i jedna osoba, ja priznajem, to ne bih mogao sam održavati. I zato i sad se zahvaljujem i Kristijanu i Atili koji stvarno se trude i daju puno energije i vremena ulože da, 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 da damo ljudima što, veću, što bolju informaciju. Održavamo i našu Facebook grupu koju stavljamo sve bitne informacije što se događa. Jednostavno vama da olakšamo da ne morate lutati po internetu, uvijek tražiti nešto što se događa, sve ono što je važno, kako je da je, damo informaciju. Ponekad je to jedna bezazlena informacija da je Skyway sklopio ugovor sa Haas Automation Incorporation, najvećom američkom tvrtkom za alatne strojeve, i iz Kalifornije i kupio dva stroja, jedan 125.000 dolara, a drugi od 200 tisuća dolara. Jednog prosječnog investitora koji je 250 dolara investi, investirao, njega taj podatak apsolutno ne interesira, ne zabrinjava ga, ne zanima ga i to je sasvim normalno. Ali nekome je to važan podatak da imamo ugovor sa jednom takvom kompanijom koja najbolje strojeve izrađuje i bez takvih strojeva se ne može ići dalje tehnologija. Sva ova tehnologija i E, sav taj trud od Unitsko, koji sada već broji više od tisuću ljudi zaposlenih u kompaniji, to je jedna stvarno velika, rastuća kompanija. I danas dobijem pitanje da li Skyway isplaćuje, misli se na Skyway Capital, e, bonuse kad je neko zaradio. E, nema na internetu potvrda o tome, jel? Mislim, smiješno je da... Ne, dobro, to je neko ko nema uvida u osnovne informacije. Ovo nije neka kompanija koja je bila mjesec, dva, tri ili nekoliko dana, pa je investitoru najvažnije da li ta kompanija isplaćuje ili ne. Jer ako je na onoj listi da isplaćuje, nije na crvenom, e onda će investirati svojih 100-200 dolara. A nakon tri dana ta kompanija, koja nije bila kompanija, nego je samo bila jedna web stranica i iza njega je stajao možda neki nigerijac koji se s time bavi, koji zna da u Europi ili u Americi će ljudi nasjesti na tu foru, pa će dati 80% dnevno kamate i kada zaradi dovoljno koliko je mislio, zatvori jednostavno tu web stranicu i kreće sa nekim drugim. E, to je toliko neusporedivo da neću ni uspoređivati jel, što je Skyway, i, ali trebate znati to da je ovo sasvim nešto drugo u odnosu na takve poslove koji nas obasipaju ovi dana od kad je ovaj koronavirus i dva, tri dnevno dobivamo razno raznih ponuda. Uglavnom su to neki, to je 99,90% nelegalni poslovi, jer to je neko tradanje kriptovalutama, pa ovakima, pa ovo će se dogoditi čuda, Porsche 200.000 dolara, milion dolara će zaraditi za 6 mjeseci i takve stvari. Jel? Trebamo biti oprezni, sada je vrijeme da čuvamo naš ušteđeni novac, ne da ga bacamo onim ljudima koji se bave sa takvim prevarama i trebate biti veoma pažljivi. Nažalost, među mojim dobrim prijateljima i poznanicima ima ljudi koji su izgubili jako puno novaca jer su brzo htjeli doći do zarade. Razmišljajte logički. Ako vam netko nudi tako, pitajte se da li je to moguće. Jel? Znači samo to, zdrava logika, zdravi razum i vidjet ćete da, da to nema temelja. E, ako se malo vratimo ponovo na Skyway, cijena izgradnje, cijena održavanja, energije, kapacitet, sve ide u korist Skywaya. Onda što se tiče očuvanje okoliša, sigurno što je najvažnije Danas godišnje milijuni ljudi umiru na cestama i jedan od najvećih problema što automobilske industrije, tako i avijacije i svega ostalog, je kako povećati tu sigurnost. Mi startamo upravo sa jednim od najsigurnijih transporta koje možete zamisliti. Zato što se vozilo na tračnicama, Visokih 6,5 metara u prosjeku u gradu van grada i, i više od 15 metara. Ne susreće sa drugim, drugim vozilima, životinjama, ljudima. I na taj način ako vi sprečite mogući doticaj mogući sudar onda ste već eliminirali hrpu toga. Na primjer, ako uzimate jedan sok ili, ili čašu vode i nosite ga preko vaše tipkovnice ili laptopa, uvijek postoji ono 0,1% da ćete se, ne znam, spotaknuti i da će voda se razliti po tome. Ali ako nikada ne, ne, nosite, ne prenosite tu čašu preko vaše tipkovnice, nego uvijek okolo, onda ne postoji mogućnost. Znači, tako sam vam htio objasniti, Znači, ako nema doticaja sa drugim vozilima, onda ne postoji mogućnost sudara. Ja sam puno na cesti, 55.000 km sam ove dvije godine, svake godine prešao. I uvijek razmišljam koliko je opasno. Vozim 100 na sat, a auto prođe 1 ili 2 metra od mene i on možda vozi 100 ili 120 na sat. Znači, mala jedna nepažnja da se sagnete ili da zatvorite oči ili da pogledate na vaš mobitel ili da vas netko nešto pita od putnika može biti koban rezultat. Jel? Znači, to Skyway želi eliminirati i dati jednu sigurnost. Kada se vozim u avionu, uvijek je ugodno, lijepo je sve to. Ali, pogledajte malo avionske nesreće. Jedna, jedna, jedna kapica na, na repu aviona može, može dovesti do avionske nesreće i 300-400 ljudi može poginuti u jednom trenu. E upravo Skyway želi dovesti do takve sigurnosti. Ako pogledamo usporedbu kolika je cijena vožnje i brzina da dođete do neke udaljene točke. Evo jedino avionski promet je brži i to možda preko 1500 2000 km jer ako mi imamo brzinu od 500 km na sat i vi sjednete na vašoj stanici u Junibus i on vas odveze, ne znam, iz Beograda do Beča autom sigurno treba 6 sati vožnje. A sa ovim ćete stići za malo više od 1 sat. Pokušajte avionom ući na aerodrom i izaći u Beću van na aerodromu. Ja sam siguran da će vam trebati oko 3 sata. To je, to je prosjek. A sa Unibusom ćete biti za sati i 20 minuta tamo. Dakle, na kraćim relacijama je Unibus sigurno brži. Što se tiče cijenovnog koštanja je, vidite, znači i na zračni, željeznički i na ovaj, morski prijevoz je daleko povoljnije. Onda, ako pogledamo, Skyway je 3 do 8 milijuna dolara, prosjek u gradu može biti oko 5, znači po jednom kilometru, i čak smo to usporedili sa tramvajskom prugom koja dolazi do 30 milijuna ako je to moderni tramvaj. Monorail, jel, to, je, to su vam ti kao šinobusi, dolaze do 36 milijuna. Magnetna levitacija koja je, postoji u Kini, Japanu, u Francuskoj, jel, oni koštaju preko 100 milijuna dolara po jednom kilometru održavanje toga, enormna količina električne energije što se troši je isto jednostavno prepreskupa. Hyperloop koji je, koji je još projekt, jel, znači nije zaživio i on je počeši od 100 miliona pa na više. Ako usporedimo brzinu koja je možda 100-200 km, znači kraće relacije, tu je Skyway brži, imamo jednu usporedbu, koju nemam sad ovdje sliku, iz Dubaja Abu Dabija 128 km, sa Skywayem se brže stiži, stiže nego sa Hyperloopom. Jer dok uđete tamo, dok se osigura sve, a opet je vrlo e, nesigurno. Jel? Mi smo imali prilike tri puta posjetiti Marinu Gorku u Bjelorusiji i Tamo prosječno, na tom eko festu bude to u 7 osam mjesecu, bude oko 5-5 pet, pet tisuća ljudi i tih 7-8 sati koje provedemo na otvorenom nam jednostavno proleti toliko sadržaja, toliko noviteta. I kada se već mislili, a bio sam jednom pa ne moram više, kad dođete drugi puta hoćete objasniti ljudima koji su sa vama šta ste vidjeli, a sami se uživite. Da je to nevjerojatno koliko su za godinu dana napredovali. Ja stvarno ne znam nijednu kompaniju koja na taj, na, sa tom brzinom napreduje i toliko novosti. Ne znam da li će se održati ove godine zbog ove situacije. Tako da nismo, nismo još planirali put za Bjelorusiju, ali ja se ne bi čudio da se održi jer u Bjelorusiji je nekako drugačiji način pristupa ovom virusu i moguće da se održi, ali možda bude u manjem obimu. Vjerojatno i ljudi neće još toliko putovati. Naš inženjer, gospodin Anatolij Eduardović Junicki, je čita svoj život posvetio tome. Svi oni koji ga poznaju ga izuzetno cijene. On je inače i akademik i veoma uticajna ličnost i ima e, brdo diploma e, patenata u svijetu. Njegova misija nije da on uzme milion dva dolara, jer to je davno već mogao uzeti, nego on, on je već čovjek u 70. godinama. E, njegov cilj je da ovu tehnologiju, dovede u svijet i da se razvija i da njegovi pomoćnici koji e, znaju tajne njegove tehnologije i njegovi inženjeri, da, da to e, dalje napreduje. Ako pogledamo, ova kompanija je već e, izgradila, testirala, certificirala nekoliko vozila. Evo mi smo imali prilike sjediti u Univindu, sjediti u Unibajku, sa Unicarom smo se vozili, vozili smo se sa velikim unibusom. Vidjeli smo kako ide taj brzi e, unibus koji ide šesto na sat gdje, m, kome se sada gradi pruga u Šarđi I uskoro ćemo se i tamo vidjeti. Meni je jako žao što e, se ovo dogodilo jer smo htjeli povesti interes je bio preko 100-120 ljudi da povedemo u Dubaj. Pošto Expo 2020. je već prebačeno, odvođeno na 2021. Samo trebaju jel, potpisati ugovore i izglasati, to je, to je samo rutinski. Tako da izgleda da nećemo ići ove godine, ali sljedeće godine je moguće. Ja sam siguran da 120 ljudi koji bi otišli na ekspo i vidjeli šarđu, da bi došli sa jednom, jednom ogromnim dojmom, jednim pozitivnim dojmom, koji ne bi imalo više utjecaja na investiciju u ovom projektu, jer mislim da smo pred kraj, ali bi imalo utjecaja na pozitivnost i na jedno pozitivno ozračje koje bi ovi ljudi po državama, gradovima, odakle, znači od Makedonije do Beća, Budimpešte, Italije, koji su htjeli sa nama putovati, znači, žao mi je što neće moći dati tu jednu veliku pozitivnu energiju. Što se tiče tro, ovoga, transporta roba, tu je isto Skyway napravio nekoliko vozila koje smo mogli vidjeti u Eko Parku. Ovaj Unicode još nismo vidjeli. On je sada se priprema i njegova prezentacija je trebala biti sada u Dubaju na Expo, ali e, treba znati da će šarđa biti otvorena i tko god bude e, htio putovati u Dubaj, moći će otići u šarđu i pregledati ta vozila, ako se najavi grupa od 15-20 ljudi, oni će se moći i sigurno i provozati u šarđi sa ovim nekim vozilima koja su tamo već odobrena. Puno toga se svakodnevno događa i ja sam isto iz prometne struke od 2013. aktivno promoviram i radim i gradim sa obnovljivim izvorima energije inače me je to uvijek zanimalo te solarne ćelije kako funkcioniraju vjetroelektrane i drago mi je da se ide u tom smjeru jer većina zemalja se okreće elektrifikaciji tako i prometa u vozila, znači automobila ponajviše, a isto tako i u ostalih vozila. A mi idemo jednim sofisticiranim načinom da spriječimo i nezgode. Ja mislim da je milijun i dvijesto tisuća ljudi umire godišnje, negdje sam takav podatak, i strada, jel? Znači ne umiru svi, nego su ozljeđeni. I jednim ono što automobilska industrija planira i testira mi sa time krećemo znači bespilotne neću reći letjelice ali skoro znači bespilotna vozila koja će funkcionirati na taj način da vi uđete unutra zatvorite vrata i vozilo ide znači kao taksi bez vozača i ljudi će se jako brzo prilagoditi i jako brzo naučiti k tome. Kada smo u Skopju razgovarali sa gradonačelnikom, ja sam samo jedno pitanje postavio. Što mislite ovdje? Ljudi prelaze non stop ceste i vidio sam da ne poštuju baš ni crveno svjetlo, ne poštuju zevre. Na glavnim prometnicama gdje smo razmišljali o projektu 15 km, tamo svakodnevno na tisuće ljudi prelazi cestu. Kad se stavi tramvaj, to je nešto novo, i tramvaj inače e, dosta i tiši, i koliko je to, je velika vjerojatnost da se neće svaki dan događati neke prometne nesreće. I baš se gradonačelnik, gospodin Šilegov, i zabrinio za to, i kad sam rekao da samo 6,5 metara se digne gore, i već imate modernu željeznicu koja je negdje 5-6 puta povoljnija u izgradnji, a kompletna infrastruktura barem 2 do 3 puta povoljnija. Znači, o tome treba razmišljati. Znači, ekološki, povoljan, brži, moderan. tramvaj je 130 godina star, u Osijeku ga imamo, još su ga konji vukli, jel? u 1800 i neke. Tako da nije to moderna. Je, to je lijepo, navikli su ljudi, ali svijet ide na moderno. Stanice su isto tako implementirane da jednostavno se dižu gore i na taj način ljudi u, u, na, na, znači ne mora, ne mora je se vozila spuštati na stanicama. Podignuto je i to na 5-6 metara visine ili više ako ima više razina. I na taj način se oslobađa isto dolje prostor, jer ne mora se dolje graditi jedna velika stanica. Dovoljno je nekoliko stupova. Gdje između toga se stavi jedan lift sepenice i ljudi mogu prolaziti između toga. Znači, stvarno do najsitnijih detalja. Gospodin Junicki je 40 godina radio na tome i svo svoje slobodno vrijeme je uložio u ovo. Mi smo se na Berlinu Inotrans sajmu pojavili nekoliko puta i meni je drago da sam dva puta bio tamo. Evo, ove godine isto je plan e, da se održi taj sajam vidit ćemo od situacije. I tamo je bila senzacija, znači ova vozila. Onda su predstavili ISO 9001 certifikat 2015. godine. Znači, to je isto jedan veoma važan certifikat koji pokazuje kvalitetu i sigurnost znači ovih projekata. Ako odete u marinu Gorka, onda ćete vidjeti jednu hrpu diploma, certifikata, patenata od kineskih, japanskih, australskih, indijskih do američkih patenta za dizajn unibusa i to je stvarno jedna, jedan dugotrajni proces sa kojim se ova kompanija morala izboriti da dobije sve te silne dozvole. Sada je u tijeku ishodovanje dozvola za švicarske projekte i za Dubaj. Znači, na tome isto radi. To radi jedna, jedan poznati mađarski sveučili, sveučilište i oni su jedna od tri sveučilišta koje izdaju takvu licencu u Europi. I ta licenca vrijedi za čitav svijet. Jer da bi vi sagradili jedan projekt, vi morate imati sve dozvole. Da bi pustili u pogon da dobijete dozvolu, uporavnu dozvolu, vi morate imati svaki milimetar tog projekta riješen projektanski, riješen geodetski, riješeno po svim kriterijima sigurnosti, kvaliteti materijala, Znači to je, evo godinu dana oni rade na tome, na toj e, dozvoli i to je isto jedan skup i dugotrajan proces. Slučajno imam informacije iz prve ruke i zato znam, a inače bi onako laički rekao, pa šta, predaju dozvole, ajde malo ovi se igraju, stave u ladicu i za mjesec dana im lupe pečati, to je to. Ne, to je sasvim, to je inženjerski posao. Osa, Puta. Sedam puta su išli, osmi put nisu mogli jer su zatvorili već aerodrome. Ali osmi put su sada trebali ići u trećem mjesecu radi toga u Minsk, odnosno u Marinu Gorku. I u Minski u Marinu Gorku. Zlatna kočija je dobivena još dodatni razno razni certifikati. Znate da ja ne volim toliko hvaliti ovu kompaniju, ali ovo je stvarno nešto, nešto, izuzetno. Onda nedavno je kupljena jedna zgrada gdje ima gotovo 50 ureda koja će zajednički raditi na, na svemu tome da, da bude sve povezano, umreženo i komunikacija sa onima u Emiratima, u Šarđi, Bjelorusijom, Moskvom, i tako će se širiti na sve centre gdje bude još to trebalo povezati. Isto tako malo serijska proizvodnja, veliko serijska proizvodnja, znači, odnosno masovna proizvodnja, kako to znamo reći, je u funkciji. 2016. su, odnosno 2015. su počeli, već u 2016. Su se gradilo u Marini Gorka, u 2019. E, smo mogli vidjeti kako je to sve u Minsku bilo e, organizirano i predstavljena nam ova najmodernija tehnologija. Normalno ova vozila e, kako se tehnologija i bude još usavršavala i kako se modni trendovi budu još e, mijenjali, tako će i vozila isto tako. Onda imamo naš istraživački centar u Šarđi. Evo, ja sam imao prilike biti tamo dok je to bilo, dok je izlazilo van iz temelja. Nije puno toga bilo za slikati, ali već nakon nekoliko tjedana, kad je išla jedna druga ekipa iz Europe, oni su već mogli puno toga vidjeti. Znači, modern jedan, jedno VIP vozilo za šejke koje osigurava... 20 stupnjeva, a vani bude i 60. Znači, prilagodili su i izgradnju u pjesku, prilagodili su toplinu, da u vozilu se dobro osjećate, jer kada ne bi imali takve klimatizacije, to bi za 10 minuta prokuhali ljudi u tim vozilima. I ono što, na što možemo posebno biti ponosni, svi mi, bez obzira kada ste ušli, da li 2016. da li sada prije nekoliko dana, da Skyway počinje graditi u centru Dubaja, u srcu Dubaja i mislim da je to najveći poslovni plan u samom startu i najveća reklama, jedna svjetska reklama koja će nam omogućiti probijanje na ostala svjetska tržišta. Jer ako jedan grad bude vidio da je to bilo u Dubaju i da su oni to prihvatili, uložili nekoliko milijuna, desetaka milijuna e, dolara i da to tamo funkcionira, e onda više u parlamentima Australije, Indije neće biti e, rasprave o tome da li je ili nije, jer onaj koji ne vjeruje, treba samo avionom otići tamo, sjesti u to i vidjeti da to funkcionira. Ali to je normalna. Psihologija ljudi je takva da se plašimo novo, novoga. Jel? Kako se vratimo unazad još milion godina kad su ljudi živjeli u pećinama, normalno strah od nepoznatog ih je sačuvao. Nisu znali kad će naletiti na nekog medvjeda, mamuta ili neku zvjerku. I to je ostalo tako. Znači, strah od nepoznatog kada padne noć, ljudi ne vide dobro i strah ih je. Tako i ovo. Ovo su nove stvari. to je, Neko kaže, ja nikada neću uzeti mobitel koji ima touch. To je bilo rečeno prije par godina. Danas svi to koriste jer su naučili. I kada dođe nešto novo i jedan prihvati pa drugi, onda gledamo kao djeca u vrtiću, a ona, ono dijete je uzelo ovu igračku, sad meni isto baš to treba, jel? Evo, takvi su i odrasli ljudi. Znači, kada vidimo da je to dobro, kada e, testiramo na drugima da je to dobro, e, onda želimo i mi. Znači, danas sutra će nam se javljati gradovi poput Ljubljane, Zagreba, Beograda, koji će reći, e, i mi želimo to, jer vidimo da u Dubaju to funkcionira. Nismo imali hrabrosti, nismo vjerovali da je to tako, ali sad vidimo da je, jer nam možete to isprezentirati. Znači, tu će se još pojavljivati dosta toga koje ćemo moći pratiti. Pa nemamo sada informaciju za ove ugovore. E, Junitski je to svakako planirao uraditi na Expo, tako je bilo dogovoreno, ali nema veze sada Expo ili ne. Ako oni dokažu i već su dokazali da je ova tehnologija e, stvarno dobra, onda to znači da mogu bez... E, znači, ja ne vidim nikakvu smetnju da se ove godine ne potpišu ti ugovori od 10 od 50 milijardi, jel? E, mi smo, evo, došli do tog stadija, da smo, evo, u crvenom, blizu 15. faze, i to svakako, evo, ovo je najnovija prezentacija, i čelnici u Skyway Community, teško mi je se sada prebaciti sa kapitala, su već tako i pripremili da se ova godina zatvara sa investicijom. To znači da mogu zatvoriti, mogu pripremati sve, sve ove naše udjele, pripremati za izlazak na burzu, tako da se i papir na to i zakonski sve to pripremi, i kada kompanija bude spremna sa nekoliko dobrih projekata, da bude i snaga u, i vrijednost u, u ovoj kompaniji onda neće biti problem znači izaći van na svjetsku burzu gdje ćemo mi imati znači naše dionice Skyway priprema još jedan projekt o kojemu se sada ne priča ali iz pouzdanih izvora znamo da jedna ekipa je upravo zadužena za ovo. Malo sam pratio na medijima ovih dana, svi veliki gradovi, evo kineski gradovi sada prednjače u tome da grade te ekološke gradove i na taj način da osiguraju ljudima čisti zrak. Evo, pozitivna strana ovoga virusa je bila ta da se u mnogim kineskim gradovima razišli se oni tmurni oblaci i ljudi su počeli vidjeti da se raščistio zrak. E sada bi oni to vratili nazad i sad će se milijarde, milijarde investirati u to da se ide sve više na ekološke gradove a mi imamo jako dobre projekte za to i želimo se natjecati znači i na tome. Moje mišljenje je da čak ovo e, može biti veći e, posao od samoga prometa, znači izgradnja tih ekoloških gradova, ali će te zgrade biti povezane sa SkyVM i to će biti isto znači jako važno, jel? Evo, da vidim samo još ove nove informacije. Da, Skyway je jedna od tvrtki koja nalazi svoj put u mobilnosti, a nudi rješenje koje uključuje najbolje opcije sigurnosti i učinkovito štedi vrijeme za putnike. Znači, jedan lagani prometni sustav, nadzemni prometni sustav, koji je nekoliko puta jeftiniji od konvencionalnih željeznički prometnih sustava. Znači, tu ćemo se mi natjecati i drago mi je da su počeli suradnju sa tako svjetskim kompanijama od kojih naručuju neke dijelove strojeve. Ima ona francuska Maffelej kompanija, koja radi dizajn i proizvodnju sklopivih i signalnih uređaja i sigurnosnu opremu. Jer mislim da nijedna kompanija danas u ovom globalnom svijetu ne može, ne može postići da sama sve proizvodi sama radi. Isto kao i jedan Mercedes koji ima gotovo 900 dobavljača, a opet kad kupimo auto je Mercedes. Jel? tako i Skyway je odlučio da neke stvari ne troši puno energije i novca, nego naruči gotov proizvod, što mislim da je jedino ispravna odluka, da se s time znači, uznapredi ubrza tehnologija izrade i proizvodnja. A samim time će i cijena biti povoljnija i moći ćemo još više konkurirati znači, u čitavom svijetu evo toliko od mene za večeras zahvaljujem vam se što ste me slušali i ovoga ponedjeljka nastavljamo sljedeći ponedjeljak sa novim informacijama koje ćemo dobiti i želim vam svima i dalje ugodnu večer i želim vam da što prije izađemo na burzu i da možemo dio naših dionica i prodati ali ako sve bude u redu da što prije dobivamo i naše dividende Evo, hvala lijepo još jednom i ugodnu večer svima